Putnički vlak za sve Svete Križevce, Koprivnica stoji na drugom aperonu, drugom kolosijeku. Putnički vlak za sve Svete Križevce, Koprivnica stoji na drugom aperonu, drugom kolosijeku. Polazu 17 sati 11 minuta. Putnički vlak za Hrvatski Leskovac, Jastrebarsko Karlovac, Ogulin stoji na četvrtom peronu, prvom kolosijeku. Putnički vlak za Hrvatski Leskovac, Jastrebarsko Karlovac, Ogulin stoji na četvrtom peronu, prvom kolosijeku. Polazu 17 sati. Prometuje.